Dobrodošli u moj današnji video. Današnji video ću vam pokazati kako mi bašta napreduje. E, ovdje imamo paradajzovi tucmun. Tu imamo salatu i kelj. Vidite kako lijepo mašala napreduje. Kupus, meke bubice, nešto ga jedi. Nisam ničim ga prskala i neću, neko ovako stoji. Pa ćemo vidjeti da li će uspjeti ostati. Vidite ovdje kako lijepo napreduje. A ima video gdje sam snimala kad sam sijala, vidite ovdje. Isto imam tu paradajz i ovdje sam usadila. Isto i ovdje sam paradajz, ali bilo kiši i previši. Pa nema voda kud da odi. Pa kad bude lijepo vrijeme, kad malo presuši se, ove zadnje ću dovamo da pokidamo i što su požutile. Ovdje isto imamo paprike. Ovdje isto imamo mali paradajz, vidite. To je čeri. Ovdje isto imamo kupinu. Vidite mašala kako je ona radila, vidite. Vidite, bit će i baš dosta. Vidite tu. Ovdje su nam krastac, vidite kako lijepo niču i one. Ovdje smo bunariju sijali, evo i ona pomalo niči. Tu su nam jagode, behar je već prošao, sad jagode osjecaju. E, sad ću da vam pokažem ovdje gdje su bijeli što osjecaju. Sad ćemo da ih nađemo, vidite ovdje, vidite ga. E, vidite bijeli. I bit će ih baš dosta ove godine jagoda. Vidite ovdje, ovo će sve jagode biti. Sad behar prošane, osijete, vidite ovdje. I ovdje, evo i ovdje. Tu isto. Baš puno će ih biti. Evo vidite ovdje isto. Ima baš dosta jagoda ove godine. Tu su borovnice, vidite. Tu nam je isto luk i on napreduje. Isto i ovdje imamo paradajze koje sam prije posadila. I sad će ovdje cvati i osjecaju već. Tu nam isto i limun, vidite lijepo kako napreduje. Vidite. Tu su isto i trešnje, evo vidite, počele su. Evo vidite ih. Ima i gore. Ima i tu. Tu nam isto grožđe, vidite i grožđe kako lipo napreduje. Vidite. Vidite. Tu su isto na maline. Vidite. Vidite, bit će i ovije malina. E, ako vam se video svidio, bacite like i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!